štandovima svake godine ste sve bolji i bolji i svakako da mislim da ti štandovi ne mogu izgledati bolje i onda nas ponovo iznenaditi. Hvala vam posjetiteljima, isto tako svake godine završimo i kažemo vama ove godine smo razvali i ovdje to vas još više. Tako da još jednom hvala svima, sajam je službeno otvoren, dobro nam došli u 7. godinu našeg sajma, tako da uživajte, imamo malo, počastite se malo hrane i piću, pogotovo u svemu što danas u stvari naši izlagači nude. Evo, još jednom hvala i uživajte. Može, može.